Doza vijesti. Pregled najvažnijih vijesti dana za 20. lipanj 2026. Iran ponovno zatvorio Hormuški tjesnac. Iransko-američki razgovori odgođeni. Iran je ponovno zatvorio Hormuški tjesnac za pomorski promet, navodeći kao razlog nastavak izraelskih napada na Libanon i kršenje sporazuma o prekidu vatre sa Sjedinjenim Američkim Državama. Ova odluka iranskog vojnog zapovjedništva smatra se prvim korakom odmazde, uz najavu mogućih daljnjih mjera ako se napadi nastave. Zatvaranje ovog strateškog plovnog puta, kroz koje prolazi značajan dio svjetske trgovine naftom i plinom, ranije je uzrokovalo rast cijena nafte. Iransko-američki razgovori, prvotno zakazani za petak u Švicarskoj, odgođeni su bez novog datuma. Engleska pobijedila Hrvatsku 4:2 na otvaranju svjetskog prvenstva. Engleska nogometna reprezentacija započela je nastup na svjetskom prvenstvu pobjedom od 4:2 nad Hrvatskom. Utakmica se odigrala u Dallasu pred 70.389 gledatelja. Engleska je povela golom Harrya Kanea iz 11-terca, a Hrvatska je izjednačila preko Martina Baturine. Kane je ponovno doveo Englesku u vodstvo, ali je Petar Muse izjednačio rezultat na 2:2 prije kraja prvog poluvremena. U drugom dijelu, Engleska je postigla još 2 pogotka, osiguravši konačnu pobjedu. Ukrajinski dronovi napali rafineriju u Tjumenu, ostaci letjelica pali na područje. Ukrajinski dronovi izveli su napad na rafineriju nafte u Tjumenu, udaljenu gotovo 1900 km od ukrajinske granice. Guverner Tjumenske oblasti Aleksandar Mur izvijestio je o proglašenoj uzbuni i evakuaciji zaposlenika, a potom potvrdio da je napad navodno odbijen. Unatoč tome, ostaci letjelica pali su na područje rafinerije. Ovaj incident dio je širih ukrajinskih udara na rusku energetsku infrastrukturu, logistiku i vojne ciljeve. Hrvatska nogometna reprezentacija priprema se za Panamu nakon poraza od Engleske. Hrvatska nogometna reprezentacija, nakon početnog poraza od Engleske rezultatom 4:2 na svjetskom prvenstvu, fokusira se na nadolazeći susret s Panamom. Cilj je ostvariti pobjedu kako bi zadržali šanse za prolazak u nokaut fazu natjecanja. Igrači poput Andreja Kramarića ističu važnost ove utakmice, naglašavajući potrebu za osvajanjem 3 boda bez obzira na način igre. Također se spominje pozitivna suradnja s mlađim igračima u momčadi. Pacifička država Tuvalu suočena s nestankom zbog porasta razine mora, Australija nudi preseljenje. Pacifička otočna država Tuvalu suočena je s prijetnjom nestanka uslijed porasta razine mora. Kao odgovor na ovu situaciju, Australija je ponudila mogućnost trajnog preseljenja za stanovnike Tuvalua. Interes za preseljenje je značajan, s gotovo polovicom stanovništva koje se već prijavilo za odlazak. Portugal pod pritiskom nakon remija sa DR Kongom, Ronaldo odgovorio na kritike. Nakon razočaravajućeg remija 1:1 protiv DR Konga na otvaranju svjetskog prvenstva, portugalska nogometna reprezentacija suočava se s prvom ozbiljnom krizom. Cristiano Ronaldo našao se pod pritiskom kritika zbog svoje igre i statusa u momčadi, a dio javnosti propituje njegovu ulogu. Izjava su igrača Joao Nevesa, koji je Ronaldo opisao kao i još jednog člana momčadi, dodatno je potaknula spekulacije o mogućim podjelama u svlačionici. Ronaldo je na kritike odgovorio putem društvenih mreža, pozivajući na jedinstvo. Moždani udar i dalje vodeći uzrok smrti u Hrvatskoj, 3656 osoba preminulo 2024. Hrvatski zavod za javno zdravstvo, HZJZ, upozorio je uoči Hrvatskog dana moždanog udara, koji se obilježava 21. lipnja, da su cerebrovaskularne bolesti, uključujući moždani udar, i dalje među vodećim uzrocima smrtnosti u Hrvatskoj. Prema podacima iz 2024. godine, od ovih bolesti umrlo je 3656 osoba, što čini 7,2% ukupnog broja preminulih. Moždani udar je bio treći najčešći uzrok smrti te godine, a od ukupnog broja preminulih, 1601 osoba bili su muškarci, a 2055 žene, što ukazuje na nešto veću smrtnost kod ženske populacije. Stručnjaci naglašavaju da je pravovremeno prepoznavanje simptoma i hitno traženje medicinske pomoći ključno za oporavak, jer svaka minuta može utjecati na ishod.
SAD osigurao plasman u drugi krug svjetskog prvenstva pobjedom nad Australijom. Nogometna reprezentacija Sjedinjenih Američkih Država pobijedila je Australiju rezultatom 2:0 utakmici drugog kola svjetskog prvenstva. Ovom pobjedom, ostvarenom u Sijetlu pred 66.925 gledatelja, SAD je osigurao prolazak u drugi krug natjecanja. Momčad Mauricija Početina sada ima 6 bodova, čime se pridružila Meksiku kao druga reprezentacija domaćina koja je izborila nokaut fazu. Prvi pogodak postignut je u 11. minuti, a drugi u 43. minuti. Srbijanski ministar pravosuđa, studenti pokazali elemente terorizma. Srbijanski ministar pravosuđa Nenad Vujić izjavio je u subotu da u slučaju ocjene tužiteljstva o simuliranju uporabe zvučnog topa na prosvjedu studenata 15. ožujka 2025. postoje elementi kaznenog dijela terorizma. Ove izjave dolaze nakon što su visoki dužnosnici optužili studente za laži, pokušaj izazivanja sukoba te planiranje ubojstva predsjednika Aleksandra Vučića i građanskog rata. Više javno tužiteljstvo u Beogradu objavilo je da je istragom smrti studentice Filozofskog fakulteta utvrđeno dogovaranje simulacije zvučnog topa tijekom blokade fakulteta. Supruzi španjolskog premijera sudi se za korupciju, zabranjen joj izlazak iz zemlje. Begoña Gomez, supruga španjolskog premijera, suočit će se sa suđenjem zbog optužbi za korupciju. Sudac joj je izrekao mjeru zabrane napuštanja zemlje kako bi se spriječio mogući bijeg prije presude. Ovaj slučaj predstavlja jednu od afera koje ugrožavaju aktualnu vladu. Hvala na gledanju. Pretplati se za dnevnu dozu vijesti i posjeti Doza News.